Dobar, ovaj, dobar dan. Evo, meni je opet zadovoljstvo da u prepunoj sali obratim se Kadri Valova, koaliciji zajedničkog pozdravim predsjednika Rudina Radovičića, predsjednika kantonalnog odbora Zemljsko-Doborskog kantona SDP-a, ministra Brkića, koji mi već imamo dobru saradnju i to je već jedan primjer kako se koalicija sarađuje, jedan od ministara koji daje primjer kako ona treba raditi u jednoj vladi Zemljsko-Doborskog kantona. Ja neću puno danas pričat, moja djela od 4 godine su takva kako jesu, mislim da su dobra i ja ću nastaviti punim kapacitetom da nastavim ovaj rad i da definitivno sa ljudima koji budu izabrati onaj od SDA i SBB-a u vijeću napravimo bolje olovo u privrednom, u svim drugim segmentima, ali ja privredu uvijek onaj preferiram zato što sam privrednik i naravno u svim drugim segmentima da olovo bude bolje.